prebivalište u Bosni I Hercegovini. Ovaj problem za našu državu ima dva ključna faktora. Prvi je dug koji kćerke firme imaju prema BiH dobavljačima. To je smanjenje proizvodnje, smanjenje novca, prometa I novca u ovome kasi. Otpuštanje radnika u Bosni I Hercegovini. Govori se o brojci 300 do 500 radnika I imamo najavu da će to ponovno intenzivirati, kako je John Lagić. Očekuje se od inspektora federalne uprave da prati situaciju. Mercator nije više onakav kako